especially in the transformative process in the last 10 years. I think we need to do a lot of homework at home. I come from the HDZ, which is a political party who is a member of the European People's Party, so the biggest political family. And for us, Europe has become sort of a reflex. My analysis of Croatian political scene today is that there are many, many actors in our political scene who completely lack identification with what we have done in the last 30 years in terms of European path. And this I see as a problematic. A što se tiče današnje konferencije koja je organizirana ovdje od strane Centra za europske političke studije, jednog od think tankova vrlo utjecajnih ovdje u Briselu, u ovom gradu koji okuplja brojne stručnjake za europska pitanja, cijela ideja je bila prenijeti na jedan vrlo izravan način, pa malo iz osobnog iskustva, ključne točke našeg procesa pristupanja Europskoj uniji i ključne ocjene prvih 10 godina članstva. U vremenu pristupanja rekao bih da smo nastojali cijelo vrijeme nadoknaditi prednost koju se odnosu na nas zbog velike dinamike kod njih 90-ih u smislu europske integracije imale zemlje Srednje i Istočne Europe. Mi to nismo mogli, smo bili žrtva velikosrpske Miloševićeve agresije, imali okupirana područja, zaokruženi naš teritorijalni integritet tek 98. u siječnju, tek početkom 2000. krenuli u institucionalno približavanje Europskoj uniji. Istodobno, od 2013. do danas, mislim da smo ovim članstvom u Schengenu i europodručju sada u potpunosti postali dio jezgre Europske unije i s te strane, uz ogromna sredstva koja imamo na raspolaganju, ukupno je to 25 milijardi eura za ovo desetljeće, imamo sada sve pretpostavke da ulovimo taj korak kojeg već godinama lovimo, ja bih rekao desetljećima, i da ćemo 2030. doći u poziciju da možemo rezimirati prve dvije financijske perspektive u Uniji kao razdoblje kada je Hrvatska dosegla prosjek razvoja Europske unije i nadoknadila ono što nismo mogli učiniti 90. To je ono što je po mom sudu najbitnije. I naglasio sam da je Unija zajednica vrijednosti, da je ovo zajednica prava, jer ta mreža pravnih propisa koju smo mi pristupili. I think the EU 27 minus a few was simply not ready for enlargement.